vodostaj u Bosni i Hercegovini u porastu. Prvi stupanj pripravnosti obrane od poplava proglašen na području Kostajnice i Prijedora. U Sanskom mostu stanje prirodne nesreće. Vodostaji u Bosni i Hercegovini su u porastu. Prvi stepen pripravnosti odbrane od poplava proglašen je na području dvije općine, Kostajnici i Prijedoru, dok je u Sanskom mostu proglašeno stanje prirodne nepogode. Najznačajnije povećanje vodostaja i dalje se očekuje na slivovima rijeka Une i Sane. Maksimalne vrijednosti očekuju se u srijedu ujutro. Upozoravaju to iz Agencije za vodno područje rijeke Save. Iz civilnih zaštita upozoravaju na bujične vode koje bi uslijed obimnih padavina mogle napraviti ozbiljne probleme. Upozoravaju i na mogućnost pojave klizišta. Snežana je u Sanskom mostu proglašeno stanje prirodne nesreće. Kakva je trenutna situacija? Zapravo u Sanskom mostu kiša pada cijeli dan, nabujale su rječice, pritoke Sane koja raste iz časa u čas, još uvijek se prema posljednjim informacijama Sana nije izlila u ovom gradu iz svoga korita. Mi se trenutno nalazimo u prigradskom mjestu Kamengrad Donji, gdje se rijeka Bliha, inače lijeva pritoka rijeke Sane, izlila i zapravo je zaplavila nekolicinu domaćinstava. To je zapravo rječica koja je vrlo bujična i zbog tog velikog naleta vode brzo je poplavila prve spratove domaćinstava ili zaplavila, dakle, kuće i okućnice. Trenutno nema ovdje ugroženih niti ljudi, dakle, niti njihove druge imovine, osim tih zaplavljenih domaćinstava u Kamengradu, no moram da kažem da u Sanskom mostu situacija jeste ozbiljna. Oglasile su se i sirene za uzbunu. Nije bilo ugodno nimalo čuti te sirene nekad nakon 17 časova. Centrom grada čule su se sirene za uzbunu, što je značilo stanovništvu da povedu pažnju da i dalje stiže kiša, da se Sana izlijeva. Mnogi se još sjećaju 2014. godine kada je Sanski most bio jedan od gradova koji je zapravo bio potopljen, kada se kroz grad moglo hodati, odnosno voziti jedino u čamcima. Razgovarala sam kratko i sa načelnikom Farisom Hasanbegovićem, koji mi je kazao da je na terenu cijeli dan, da je mobilan i da je sa ekipama civilne zaštite u kontaktu, da za sada nema ugroženog stanovništva, da prate područje, da ima štete, da se ne može procijeniti kolike su, ali da se nadaju da će ova kiša koja, dakle, cijeli dan pada u Sanskom mostu jenjati tokom noći, te da će se spriječiti veće posljedice. Ja sam na ušću rijeka Bosna i Spreča u blizini Doboja. Sa moje lijeve, sa vaše desne strane je rijeka Spreča, sa moje desne je rijeka Bosna. Stojim tik uz rijeku, što znači da još uvijek situacija nije alarmantna, inače se ne bih mogao ni približiti ovim rijekama kako je to bilo i 2014. godine u ovo vrijeme u maju. Vodotoci jesu povećani i to značajno u odnosu na normalno, ali ovdje na području Doboja sve to još daleko od one kote koja se smatra opasnom da bi se neke od ovih rijeka izlile. Rijeka Spreča je pominjana posljednjih dana kao jedna od rijeka koja bi mogla da se izlije ovih dana ukoliko bude velikih padavina, međutim to se do ovog trenutka nije dogodilo i prema mojoj skromnoj procjeni, ali prema procjeni i ljudi sa kojima sam razgovarao ovdje koji su nadležni, kažu da je teško da bi se to moglo i dogoditi. Rijeka Usora također je u blizini Doboja narasla, međutim još se nije izlila iz svog korita. Prema podacima Republičkog hidrometeorološkog zavoda od 16 sati vodostaj rijeke Bosna u Doboju iznosi 47 cm, a poređenja radi, da bi se izdalo obavještenje o mogućim poplavama, potrebno je da dostigne kotu od 137 cm, što znači da je još uvijek daleko od ove opasne kote. Što se tiče Zeničko-Dobojskog kantona, i tamo smo obišli brojna mjesta. Rijeka Bosna duž cijelog toka jeste narasla, ali ne prijeti domaćinstvima. Jedini problem koji se dogodio, da smo ga mi i vidjeli, jeste problem prometovanja na magistralnoj cesti M17, gdje je došlo do obustave prometa zbog toga što je poplavljen hodnik, zapravo ulaz u grad Žepče. Evo što nam je rekao Fahrudin Solak, direktor Federalne uprave civilne zaštite.
Građani moraju raditi dosta toga na samozaštiti bez nekakvih, da kažem, junačkih poduhvata, za to nema potrebe, nego znači apsolutno da sačuvaju sebe i svoje najbliže, da ne poduzimaju nikakve aktivnosti koje mogu ugroziti njih ili njihove porodice ili susjede ili slično. Svakako će biti na terenu ovlaštena lica koja će poduzimati takve neke aktivnosti. Količina padavina na području Doboja je nešto smanjena. Prijetilo je da bude opasno nešto iza 16 sati kada se dogodio i pljusak na širem području Doboja. Međutim, evo, situacija se smiruje. Mnogi strahuju šta će se dogoditi u toku noći, hoće li nastaviti padati kiša, i mnogi se pitaju šta li će biti sutra. Zbog izlijevanja vode iz korita rijeke Usora naređena je evakuacija stanovništva naselja Matuzići pored Teslića. Kao alternativni smještaj navedena je lokalna škola o Matuzićima u općini Doboj-Jug. Građani Matuzića kažu kako su sami pokrenuli aktivnosti kako bi se odbranili od poplava, te kako bi sačuvali domove koji su i u prethodnim prilikama stradali od poplava. Ovo što se događa svaki 90 godina, ovo je strašno. Ovo je stvarno, sinoć me toliki bio strah uhvatio kad je sad drva udarala. Nisam nikad doživjela ovako nešto da se desi. Uvijek sam bila tu kod djece u posjeti. Ali ovaj puta sam doživjela, misla sam stvarno da se od vode čovjek ne može spasiti. Upravo na ovom području od jutros je naš Boris Brezo. A Borise, gdje se zapravo trenutno nalaziš i kakva je situacija? Ja sam u mjestu Stenjak u opštini Teslić, gdje je možda i najteža situacija u ovom trenutku. Usora je prodrla ovdje sinoć oko 19.30, iznenadila sve mještane koji to nisu očekivali i poplavila je nekoliko kuća u ovom naselju. Voda se nešto iza ponoći počela povlačiti, povukla se u potpunosti, ali je za sobom ostavila mulj i veliku katastrofu. Šta znači besedna noć, zna Safet Ahmetašević, s kojim upravo razgovaram, čija je kuća popravljena, nalazi se iza nas. Gospodine Ahmetaševiću, šta se tačno desilo sinoć? Pa eto, sinoć je oko 19.30, voda je prodrla, mi se nismo nadali. Uspjeli smo prije toga dingit nešto stvari i u toku same poplave dizali smo još stvari. Nešto je ostalo, a nešto smo digli. A onda se počela povlačenje negdje oko 12 sati, a u 3 sata ujutru je skoro se skroz povukla. Ovo je treći put za ovih 20 godina kako nas poplavi. Prvo je bilo 2001. 2010. Evo 2019. Tako da smo već, kako kažemo, mi naučili na ovo, ali eto šta možemo, to je život. Hvala Bogu da smo ostali živi i zdravi, a ovo ostalo vidjet ćemo. Nadoknat će se štete, neko će to nadoknat. Zatekli smo vas kako čistite mulj iz svog doma, vodu i također. Međutim, da li vam je iko pomogao? Da li su ovdje bili nadležni? Niko od nadležni ne pomaže, samo im pomaže brat. Žena, ja i brat. Tako, a da smo veselo mi svi preko 70 godina, borimo se. Recite mi, imali struje, imali vode? Ima vode, nema struje, ali očekujemo, evo rade da će nam popraviti struju. Ali evo, brat je donio agregat pa izbacujemo vodu iz ovog ostave jedne podruma. Tako da, valjda će biti dobro. Hvala vam da vas više ne zadržavamo. Sretno vam. Prijatno. Sretno vam da se više ne ponovi ovo nikad. Evo, čuli ste gospodina Safeta Ahmetaševića koji upravo ide prema svom domu, nastavlja da uklanja ovu štetu koja ga je pogodila u toku noći, kao što je i rekao. Dakle, sinoć oko 19.30 rijeka Usora se izlila i poplavila naselje Stenjak nedaleko od grada Teslića, ostavila veliku štetu. Mještani ovdje, dakle,
dakle, iznose stvari svojih domova. Na nekim od kuća se vidi i granica dokle je voda došla, dakle do pola prizemlja otprilike voda je ušla u sve ove kuće koje se vide u ovom kadru. Dakle, evo i na ulici je mulj, teško se prolazi, velike su gužve, mještani se okupljaju, pitaju i nas šta se dešava, kažu da su odsječeni od svijeta, da nema interneta, nema struje, ne mogu da prate, dakle, ni medije, ni radio, ni televiziju, ni portale, ne znaju šta se dešava, pitaju kako je na drugim područjima i zapravo su prepušteni sami sebi. Evo, mi smo ovdje od jutros, još nismo sreli nikoga, niti iz civilne zaštite, niti nekoga od predstavnika opštine Teslić, koji imaju svoj krizni štab. Jedino što su ekipe Elektro Doboja na obližnoj trafo stanici pokušavaju da riješe kvar, da bi mještani mogli uskoro da dobiju i struju. Lokalna džamija Džemata Stenjak Teslić, koja je centralna na ovom području, posljednji tren, kako nam je rekao efendija, spašena. Na vrijeme su čilimi izneseni, međutim na kraju voda na sreću nije ušla u džamiju. Što se tiče okoline Teslića, ovdje je proglašeno vanredno stanje. Rijeka Usora se izlila na pojedinim područjima, pogotovo na dijelu regionalnog puta Teslić-Doboj, gdje se otežano prometuje. Također, na relaciji od Doboja prema Tesliću nekoliko kuća je pod vodom. U mjestu između Jelaha i Doboja također ima kuća koji su pod vodom. Rijeka Bosna u Doboju premašila je kotu redovne obrane od poplave, dakle još nije premašila kotu vanredne obrane od poplave i poplavila je svoju okolinu. Na sreću, riječ je uglavnom o poljoprivrednom zemljištu, o parcelama, dakle uglavnom nema kuća u tom području. Borise, i sam kažeš da tokom jutra, odnosno današnjeg dana, nisi imao priliku sresti puno mještana na mjesta u kojem se nalaziš, mjesta Stenjak u blizini Teslića. No, ukoliko se ne varam, u ovim trenucima na mjestu gdje se nalaziš, na svu sreću, makar ne pada kiša. Pa pada, ali prilično slabo, ali nije padala kiša ni u toku jutra, niti u toku noći toliko jako koliko sam imao priliku da gledam one podatke o količini padavina, recimo na sjeverozapadu Bosne i Hercegovine. Ovdje nije toliko padala kiša, možda samo jučer u toku poslije podneva iza 16 do 18 sati padao pljusak na širem području Doboja, ali s vremenom je intenzitet padavina opadao, tako da mnogi nisu ni očekivali da će se ovo sve i dogoditi. Svi nadležni koje sam kontaktirao su uvjeravali neće doći do izljevanja rijeka Bosne, Usure, Spreče, a upravo su se sve te tri rijeke na pojedinim dijelovima i izlile. Daleko je ovo zapravo, moram ipak da podcrtam, od 2014. godine, dakle, ipak nije onih razmjera kako je bilo tada, na svu sreću, ali ipak ovi mještani kojima su domovi poplavljeni, naravno da su u strahu i od novih poplava, s obzirom da evo kiša pada. Međutim, u civilnoj zaštiti Republike Srpske uvjeravaju da su vodostaji u opadanju noćas od 2 sata, dakle i rijeke Bosne u Doboju, i rijeke Spreče, i rijeke Usore. Međutim, i dalje zaista jednostavno ružno je vidjeti sve te rijeke kada ste u blizini njih. U Čelincu su se sinoć prema nezvaničnim informacijama zbog rasta nivoa rijeka Vrbanja oglasile sirene za uzbunu. Prije toga Vrbanja je srušila privremeni pješački most u ovom mjestu. U Čelincu se situacija stabilizovala. Vrbanja je pričinila štetu domaćinstvima i javnim objektima. Mi sada idemo do Čelinca, tamo je naša Snežana Mitrović. Snežana, kakva je trenutno situacija na tom području?
Ukratko rečeno, je mina vanredna i upravo takvu situaciju proglasio je načelnik i štab za vanredne situacije opštine Čelinec jutros nakon posljednje sjednice štaba za vanredne situacije. Dakle, vanredna situacija je zvanično proglašena u Čelincu, mjestu u kojem je sinoć, baš na ovom mjestu gdje se mi nalazimo, Vrbanja, najbujičastija rijeka u Evropi, kako je mnogi nazivaju, odnijela ovaj pješački most. Dakle, ovdje je nekad bio pješački most koji je izgrađen kao pomoćni most dok se izgradi onaj most koji treba da bude glavni most u samom centru Čelinca, zbog toga što je prethodni most dotrajao i na neki način oštećen i otišao u poplavama 2014. godine. Dakle, pješačkog mosta nema ovdje u centru Vrbanje od sinoć od 22 časa i da, zvanično su se oglasile sirene za uzbunu sinoć. Vrbanja je bila nadošla u jednom momentu, kako je to potvrdio i načelnik opštine Momčilo Zeljković, pretila je čak da se u samom centru Čelinca izlije u grad, no do toga nije došlo. Ja moram da kažem da je Vrbanja jutros u opadanju, odnosno konstantno od 3 posle ponoći je u opadanju i trenutno iznosi oko 376 cm na koti na kojoj se mjeri. Ona je čak, dakle, opala za oko 2 metra. No, ne je samo Vrbanja ta koja pravi probleme. Probleme prave i mnogobrojni odroni. Mi smo se jutros prvi zapravo probili do Čelinca iz Banja Luke, jer je magistralni put u tom pravcu bio u potpuno je obustavljen zbog klizišta, no mašinerija, bager i druga teška mašinerija uspjela je da skloni zemlju, drveće i ostali, dakle, materijal koji je voda nanijela na magistralni put, te je put prohodan prije nekih sat vremena, je, dakle, put prokričen od Banja Luke do Čelinca. Naišli smo, dakle, i na jedan dio gdje je zapravo asfalt popucao, gdje prijeti da se odlomi dio asfalta na samom putu, gdje je Vrbanja pokazala svu svoju snagu, čak na pojedinim dijelovima ona nosi sve pred sobom i izgleda poput prave bujice sa talasima. No, nadležni kažu nema mjesta panici. Sabrali su do sada da je više od 100 domaćinstava poplavljeno i to najviše u području gdje se Jošavka, koja je sinoć zaprijetila i još jučer tokom dana poplavila dio pruge Banja Luka-Doboj. Dakle, u mjestu gdje se Jošavka ulijeva u Vrbanju poplavljeno je oko 100 domaćinstava i nadležne službe pokušavaju da pomognu stanovništvu. No, sami stanovnici kažu oni najviše pomažu sami sebi, navikli su u ovakvim situacijama da se organizuju. Situacija u samom Čelincu se donekle normalizuje, ali upozorava se da zapravo voda nije za pića, u pojedinim naseljima nema ni struje, a također i u osnovnim školama nema nastave kao ni u vrtićima. Ja sam primijetila par situacija gdje zapravo ulice koje su bile blokirane vrećama sa pijeskom trenutno se odblokiraju, pripadnici civilne zaštite uklanjaju te vreće sa pijeskom, vjerovatno ohrabreni posljednjim informacijama da Vrbanja opada i to naglo, onako kako naglo ona naraste, ona naglo zapravo i opada i vrati se u svoje korito. Moram da napomenem da kiša u ovim trenucima pada, ali ne tolikim intenzitetom kako je to bilo sinoć i tokom noći, koja je za mnoge građane Čelinca bila prospavana. Pored ljudi iz civilne zaštite koje sam vidjela kako uklanjaju vreće sa pijeskom u samom centru grada, vidjela sam i nimalo odgovorni mladiće koji su vreće sa druge strane, a preko puta nas, dakle, sa druge strane Vrbanje, bacali u samu rijeku ispred određenih ugostiteljskih objekata kako bi ti ugostiteljski objekti počeli sa radom. S druge strane, moram da napomenem da je situacija u Banja Luci također vanredna. Jutrošnja sjednica štaba za vanredne situacije, kako je naglasio gradonačelnik Banja Luke Igor Radojičić, označila je samo jedno, i to je da i dalje u Banja Luci ne rade škole, niti vrtići, da je vanredno na cijelom, odnosno u 6 banjalučkih naselja, ali da se odluka o neradu obrazovnih institucija odnosi na cijeli grad. Također, Igor Radojičić rekao je da je prijavljena šteta u 21 naselju, odnosno mjesnoj zajednici, te da se situacija prati na terenu. Najugroženije područje sinoć u Banja Luci bio je dio gdje se rijeka Široka ulijeva u Vrbas, ali i naselja oko Trapista, Delibašinog sela, Lazareva, ali
i Priječana, te dio laktaškog naselja Trn, koji je dakle granično naselje između Banja Luke i Laktaša, gdje su se također oglasile sirene za uzbunu, a mještani su imali neprospavanu noć. Za sada, samo da sublimiram, nema prijavljenih ugroženih ljudskih života, niti evakuacija, a mještani su ohrabreni prognozom i zapravo posebno hidrološkim mjerenjima koje posljednjih 2-3 sata pokazuju nagli pad i Vrbasa i Vrbanje, ali i drugih manjih pritoka. Najozbiljnija situacija je ovog jutra u Sanskom mostu, gdje je izdato upozorenje civilne zaštite za poplave. Trenutno situacija je nešto povoljnija. Ja upravo stojim pored mirnog mjesta rijeke Sane. Ona je trenutno u stanju opadanja i u proteklih sat vremena imamo pad od jedno 3 cm, što nam daje za pravo da se nadamo da će tokom dana situacija se ili sat u sat poboljšavati. Trenutno nemamo većih padavina ovdje, tako da situacija nam ide nešto na ruku, ali s obzirom da u užem gradskom jezgru imamo problem podvodnih voda koje izlaze putem kanalizacionih cijevi na površinu i plave određena područja, tu smo u stanju pripravnosti i reagujemo na terenu. Zbog odrona i aktiviranih klizišta obustavljen je saobraćaj na magistralnim putevima M4 Banja Luka Prijedor u mjestu Ramić i M4 Banja Luka Čelinac u mjestu Marjanovac, kao i na magistralnom putu R473 Teslić Tedin Han u mjestu Kamenica. Obilne kišne padavine usporavaju i otežavaju saobraćaj na ostalim dionicama širom Bosne i Hercegovine. Naša Anđelka Marković pokušavala i pokušava od jutros da dođe do Sanskog mosta. Anđelka, gdje se nalaziš trenutno i kakva je situacija na tom području? Pa evo, mi smo uspjeli za sada da dođemo do Prijedora, iako smo jutro su 7 časova krenuli iz Banja Luke. Zbog klizišta u mjestu Tunjice, u oba pravca magistralni put Banja Luka Prijedor je obustavljen saobraćaj. Dakle, ekipe su bile jutro na terenu, kada su mi bili tamo, pokušavali su radnici putne službe da saniraju klizište. Međutim, do prije nekih pola sata ili 40 minuta nisu to uspjeli, pa nas je policija usmjerila na alternativni putni pravac. Stigli smo ovdje do Prijedora i ono što je ovdje najveći problem jeste što je vodostaj rijeke Sane u porastu. Jutros oko 9 časova vodostaj rijeke Sane je bio 460 cm, a kritična tačka je bila na 420. Dakle, 40 cm iznad kritične tačke i na svakih sat vremena vodostaj raste u prosjeku oko 10 cm. Nemamo sada trenutno, koliki je trenutni vodostaj, nemamo informacije. Ja sam razgovarala sa predstavnikom civilne zaštite Dušanom Vranješom, međutim on mi je rekao da je u toku zasjedanje kriznog štaba, te da će on predložiti gradonačelniku da se proglasi stanje vanredne odbrane od poplava, ali sa zaključcima sa ovog sastanka i sa posljednjim informacijama koliki je vodostaj izaći će tek u 12 časova. Rijeka Sana je se ovdje izlila na svojoj lijevoj strani, na lijevoj strani obale, tu je poplavljeni su teniski tereni, dvorište jednog hotela, ali i naselje Tukove. Ja se nalazim sa desne strane, dakle na desnoj obali rijeke Sane, na kojoj je centar grada, i ovdje rijeku Sanu od izlijevanja dijeli nekih metar svega. Kiša i dalje pada, razgovarala sam ovdje sa građanima, prilično su uplašeni, kažu da ih ovo podsjeća na 2014. godinu, ali nadaju se, s obzirom da je lijeva obala Sane niža, da ipak neće doći do izlijevanja na desnu stranu. Anđelka, još samo kratko, naš reporter Boris Brezo, koji se nalazi u blizini Teslića, imao je sagovornika koji je kazao, istakao da još uvijek niko iz Federalne uprave civilne zaštite nije sa njima. Evo, ti si upravo kazala da si razgovarala sa mještanima koji su u strahu i koji se naravno svakako nadaju da se neće ponoviti ona 2014. Da li u ovim trenucima imaju od nekoga pomoć ili su još uvijek prepušteni sami sebi? Ja nisam još prešla ovaj most u centru grada koji dijeli do ovog poplavljenog područja, to jeste mjesto Tukovi, gdje su ljudi poplavljeni, gdje su njihova domaćinstva pod vodom. Ovdje na desnoj strani za sada nema ugroženih, nije se još izlila Sana i ovdje nema pripadnika civilne zaštite. Međutim, jutro su mi predstavnici, to jeste gospodin Vranješ, koji je načelnik odjeljenja civilne zaštite u gradu Prijedor, rekao da su oni konstantno na terenu. Mi ćemo svakako preći sada
do poplavljenog mjesta i tamo ćemo vidjeti kakva je konkretna situacija na terenu i razgovarati sa mještanima i naravno provjeriti da li su oni imali pomoć pripadnika civilne zaštite. A onda o tome svakako izvijestiti i naše gledatelje u okviru specijalne emisije koja je posvećena upravo poplavama. Bila je to naša Anđelka Marković iz Prijedora. Mi u narednim minutama odmah idemo i do Žepča. Naime, nivo rijeke Bosne je u porastu. Kod Žepča se Bosna izlila i izazvala brojne probleme. Više od 20 kuća u naselju Polje potpuno je odsječeno. Idemo sada upravo do tog područja. Tamo je naš Semir Mustafić. Semire, šta ti bilježiš na tom području? Evo, mi smo i na samom početku emisije kako su upravo određeni dijelovi Žepča u 2014. nekako najgore ili najžešće stradali kada su bile one strašne poplave prije 5 godina. Emina, ovdje na magistralni put Zenica prema Žepču u mjestu Nemila, ovdje bi mogao da dođe, moglo bi da dođe do potpunog prekida putne komunikacije. Dakle, ovdje se mještani Nemile bore sa vodom od sinoć, dakle posle ponoći se bore sa vodom koja se izlila potoke. Naime, ovdje stvara veliki problem da dođe do potpune blokade putne komunikacije Zenica prema Žepču i Maglaju. Sa nama je mještanka Nemile, gospođa Mirsada Mujkanović, koja se sinoć bori sa vodom od 9 sati, kako nam kaže, bori se sa problemima, sa poplavama ovdje koje se dešavaju. Gospođa Mujkanović, kada je sve počelo ovdje i sa čim se vi sve borite? Sinoć negdje oko 9, pola 10, vjerujte, do 10. Samo smo čutili da je to kao zemljotres. Svi smo izašli, već je voda dole išla, komšije su se sabrale. Vidjela sam da mi je jedino rješenje da pozovem policijsku stanicu, civilnu zaštitu Nemili, civilnu zaštitu Zenice. U međuvremenu na moje pozive mnogobrojne, niko se nije odazvao osim policijska stanica u Nemili koja je vrlo brzo došla. Ono što je bilo do njih, oni su to uradili na poziv civilne zaštite u Zenicu. Dva puta mi se podiže slušalica i spušta, ostalo je to, ostalo nijemo. Ponovo ušli smo u kuću negdje u 2 kad smo svi ovdje naše komšije pokušali da taj potok skrinemo u njegov tok. Ponovo jutro su 4. Sam ja izašla i ja sam zaustavljala tako lagano saobraćaj. Vjerujte da su mi joj kupali kamioni. Ponovo pozivam policijsku stanicu negdje već u 7 jer smo branili kuću. Oni mi kažu da su pozivali civilnu zaštitu Nemilu i da im je predsjednik zajednice, mjesne zajednice rekao da on ne može ništa da angažuje, da on ima posla da ode za Zenicu. Zaista sramno. Pozivali smo i doboj puteve. Poslali su nam 4 čovjeka, 3 sa metlom i 1 sa lopatom. Ja tu nisam vidjela nikakav spas. Mi smo to uspjeli negdje u 2 sata. Povukli smo se, jutros je ovo ponovo nastupilo. Evo vidite, jutros ponovo, ja ponovo zaustavljam saobraćaj, pozivam ja doboj puteve, nakon 3 sata dolazi, a vjerujte, od civilne zaštite u Zenici, od grada Zenice, na sramotu neka im bude svašta, nam obećavaju da doživimo ovo. Moja je kuća ugrožena, tu ima 125 kvadrata poslovnog prostora, 3 porodice žive. Možete uslikati da vidite u kakvom se stanju to nalazi. Hvala komšijama, iznad svega, samo hvala komšijama. Ostalo nula. Osim policijskih stanica. Možemo, gospođo Mujkanović, vidjeti dole da na neki način, ako nastavi padati kiša, da prijeti i rijeka Bosna. Da li biste vi mogli biti ugroženi sa obje strane? Da. Mislim, rijeka Bosna će doći sigurno i ona nam je ulazila 2 puta u kuću. Neće nas pručni ovaj put. Sigurno neće nam spručni ovaj put. Samo što smo u međuvremenu sagradili malo veću podzidu ispod kuće, da nam ponovo odozdo ne bi odozgo potok, odozdo Bosnu. To smo se tako malo spašavamo. Znači, samo su vam komšije pomogle, niko nije... Samo su komšije i došla su 4 čovjek. Eno, vidite, možete snimiti onu metlu. Sinoć na takav belaj su došli sa metlama. Ja sam se frapirala, pa je li to pomoć građanima Nemile? Je li to pomoć građanima Nemile?
to je bila sva pomoć do 2 sata. Hvala komšijama. Mi smo bili tu najugroženiji, vidite i sami. Na 20 cm je sinoć došla da nam uđe voda u kuću. Na 20 cm je samo bilo. Hvala komšijama. Ostalom nikom hvala, osim policijskoj stanici u Nemelu. Njima se mogu zahvaliti. I ostalom nikom. Neka civilne zaštite u Zenici bude stid i sram. Da li strahujete scenarija iz 2014. godine? Sigurno vam kažem da će to isto biti. Ako se i civilna zaštita i naš komandant civilne zaštite u Zenici bude tako ponašao i dubuj putevi da se tako ponašaju, možda i gore. Možda i gore. Jer kažu da gore ima 100 kubika pjeska, nikad još niko nije otišao vidjeti, da su balovani, da su 100 kubika pjeska od nadaleko od nas 100 metara. Nadležni su rekli predvodnih dana da su spremni za poplave i možemo u medijima smo mogli čuti da su nadležni spremni, ali evo, vi ste jedni od građana koji sami se bore sa komšijom. Sami sa komšijom, vjerujte, ja i moj muž 70, ja 67 godina, muž 73, ja 67, vjerujte, cijelu noć sami sa svojim komšijama. Niko nije došao. Ovo je problem, ovo je magistralni put. Vjerujte da smo ja i muž sinoć čistili magistralni put da bi ljudi prolazili. Vjerujte da smo čistili magistralni put. Ovo je sramno. Ovo je sramno od grada Zenice, od civilne zaštite. Slušali smo, sve je spremno, sve je spremno. Gdje je civilna zaštita? Gdje je civilna zaštita? Ovdje su svi zatajili, osim policijske stanice u Nemilu. To vam mogu reći. Osim policijske stanice u Nemilu, svi su zatajili. Hvala vam. Hvala vama. Dakle, ovdje i dalje se pokušava da sanira šteta koja bi mogla da ugrozi putnu komunikaciju magistralnog puta Zenica-Žepče. Ministarstvo odbrane i Oružane snage Bosne i Hercegovine stavile su raspoložive resurse u stanje pripravnosti kako bi, kao i do sada, bili na raspolaganju civilnim strukturama vlasti i svim građanima Bosne i Hercegovine. 24 sata kasnije vanredno stanje proglašeno u više gradova, Prijedoru, Čelincu, Teslići, Nemiloj. Stanje, možemo reći da se stabilizuje, međutim imamo problema u pogledu komunikacija, dakle još nije prohodan put prema Banja Luci, jutros je bio neprohodno i prema Kotor Varoši, imamo veliki broj klizišta, imamo puno oštećene infrastrukture i preko 100 domaćinstava još uvijek pod vodom. Vrbanja je pala za neka 2-3 metra, to je dobra stvar, ali puno ljudi je još uvijek pod vodom, to nije dobro. Koliko ljudi? Mi smo vidjeli one domaćinstva na ušću Jošaka. Preko 100 domaćinstava, znači to ste vidjeli samo dio domaćinstava koji su u gradu, ali na potezu od 13-14 km, dakle i još dalje u Ukrajini, Snjegotini imamo domaćinstva i pomoćne objekte koji su pod vodom bili. Jošavka plavi unazad 2-3 dana. Tako da je teško stanje u Čelincu. A u 13 sati, evo skoro 28 minuta, idemo se osvrnuti na izvještaj o stanju vodostaja na vodnom području rijeke Save u Federaciji Bosne i Hercegovine. Posljednje ažuriranje dogodilo se u 13 sati i 9 minuta. I upravo imate priliku vidjeti na svojim televizijskim ekranima otprilike koliko iznosi porast ili smanjenje određenih vodostaja rijeka. Međutim, evo kada gledamo sada posljednje informacije, dakle ove prije nekih 20 minuta koje su objavljene na portalu voda.ba, rijeka Sava je ponovno porastu, najviše u mjestu Grebnice gdje je mjereno porast od 12 cm, nešto niže od 9 cm, Sava je porasla u Svilaju i u Orašju, kanal Zorice za 2 cm, još nekoliko kanala, dakle bilježe blagi porast između 1 i 2 cm, u Srebreniku rijeka Tinja smanjila je svoj vodostaj za 2 cm, Una u mjestu Kralje na mjernoj stanici za 1 cm, kao i u mjestima Bosanska Krupa i Bosanska Otoka, u Drvaru Unac je porastao za 3 cm, između ostalog i rijeka Bliha porasla za 3 cm, Vrbas na mjestu Kozluk porastao za 5 cm, rijeka Bosna u mjestu Kakanj porasla za 8 cm, u Visokom za 1 cm, u mjestu Raspotočje za 3 cm, a u Žepču, dakle, bilježi se rast od 5 cm, za 1 cm manje, dakle u Zavidovićima rijeka Bosna porasla za 4 cm. Rijeka Bosna je i negdje smanjila svoje vodostaje, recimo u mjernoj stanici do
Donji Ulišnjak u Maglaju, gdje je došlo do smanjenja od 3 cm, na nekim područjima i za čak od 8 cm, a u Šamcu je recimo porasla za 15 cm. Dakle, evo vidite, vodostaj rijeke Bosne mijenja se iz trenutka u trenutak u ovisnosti na kojoj mjernoj stanici se ona mjeri. U Goraždu rijeka Drina, da, to sam upravo vidio, za 17 cm je porasla, a za 2 rijeka Spreča u mjestu Karanovac. Šestogodišnjak je danas upao u nabujali potok od porodične kuće u blizini Žepča, potvrdila je za N1 Aldina Ahmić, portparolka MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona. Angažovane su policijske snage na pronalasku, kazala je Ahmić za našu televiziju. Zbog obilnih kišnih padavina, pritoke rijeke Bosne u Zeničko-Dobojskom kantonu stvorile su velike probleme. I u mene izbred vrata vamo voda, isplivalo mi jezero, sve ne meremo. Donila sad, izašla bosa i donila od komšinice. Informacije nove, da li, kako se to desilo? Koje, gore sad? Da je dječak. Ne znam. I oni su gore, ja sam famo, ne znam. Znači, to vam je od bratića sin? Od bratića sin, to ne znam šta se desilo. Semire, objavljena je informacija da je u Begovom Hanu kod Žepča danas maloljetno dijete palo u nabujeli potok. Kakva je situacija, koje informacije ti imaš? Mi smo stigli ovdje prije nekoliko minuta, zatekli smo mnoge ekipe od specijalne jedinice Zeničko-Dobojskog kantona koja je dakle zadužena za potrage na vodi i pod vodom, pripadnici općinske civilne zaštite Žepče, policija, vatrogasci, svi su tu. Riječ je dakle, kako smo mi dobili informaciju, o 7-godišnjem dječaku, a neki od njegovih drugara ovdje, dok smo imali vremena da pričamo s njima, su nam rekli da je taj dječak sa biciklom upao u nabujalu rijeku. I evo ovdje, kao što možete da vidite, trenutno mnogo ljudi pokušava da spriječi ovdje, dakle, da napravi neku branu gdje bi mogli eventualno dočekati dakle, dječaka koji je upao u nabujalu rijeku, koji je na nesreću, danas su dakle, poplave širom Bosne i Hercegovine, i na tu nesreću, i pored svega toga, dakle, nesreća se desila da je dječak 7-godišnjak upao. Više informacija možda ili posljednje informacije može nam dati naša gošća danas, Blaženka Ravnjak iz općinske, dakle, civilne zaštite. Šta su posljednje informacije koje nam imate u ovom trenutku da saopštite? Prema posljednjim informacijama angažirali smo kantonalnu upravu civilne zaštite koja ima svoje timove za spašavanje na vodi pod vodom, tako da evo u svakom trenutku očekujemo njihov dolazak kada će se i oni priključiti potragi, a poslije toga imat ćemo više informacija. Recite nam samo još ovo, da li su tačne ove informacije, da li se radi o 7-godišnjem dječaku i na koji način, šta vi znate u ovom trenutku? Radi se o 6-godišnjem dječaku koji je, evo, nažalost, upao u vodu u rijeku Memčića u naselju Begov Han. Trenutno se vrši, kao i sam što vidite, potraga za nestalim dječakom, a evo upravo očekujemo kantonalnu upravu i njihov specijalni tim i nadamo se što skorijem pronalazku. Hvala vam puno. Hvala vama. Dakle, ovdje se nastavlja odvijati, možemo reći sigurno, prava drama. Nažalost, maloljetno dijete je danas upalo u rijeku. Pored svih ovih danas, možemo reći, tužnog dana za Bosnu i Hercegovinu, jer zaista obišli smo danas mnoge terene u Bosni i Hercegovini i slike su užasne, slike su katastrofalne. Većina su to stanovništvo koje je na neki način siromašno, stanovništvo koje je izolovano od grada i od svega, i pored svega se dakle desio i ovaj nemili događaj ovdje u Begovom Hanu. Kao što možete da vidite, još uvijek pokušavaju ovdje mnogo ljudi, mještana koji su se okupili da pomognu na neki način i kantonalnoj civilnoj zaštiti i općinskoj i specijalnoj jedinici. Svi su se dakle ovdje uključili, svi žele što prije pronaći maloljetnog dječaka koji je upao u rijeku, i postoji nada valjda još uvijek da će, da li je dječak živ ili nije, ovdje svi, dakle, zaista svim naporima pokušavaju da pronađu dječaka i da vide šta se desilo s njim. Nakon višesatne bezuspješne akcije, obustavljena je potraga za 6-godišnjakom koji je upao u nabujali potok u mjestu Begov Han kod Žepča, javlja N1 reporter Semir Mustafić.
Potraga bi trebala biti nastavljena sutra. Sve smo pretražili, svi. I otac i njegov, moj brat, došao autom, uskočio odmah u rijeku. Tražili. Međutim, ništa, nikakvih rezultata nije bilo. Brat i snaha su završili u kantonalnoj bolnici na psijatriji. Hitna je odvezla. Kako i ne bi. Doživjeli su stres jako velik. Najstarije dijete. A o gotovo apokaliptičnim slikama iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske pišu najveći svjetski mediji, izvještavajući i o vanrednom stanju koje su poplave prouzrokovale u nekoliko općina širom naše zemlje, ali i o stanju u Hrvatskoj. Zbog obilnih kiša došlo je do porasta vodostaja rijeka, a posebno u Hrvatskoj Kostajnici, gdje je vodostaj rijeke Une u 9 sati iznosio 419 centimetara. Evo za 14. maj. I dok se mnogi dijelovi Bosne i Hercegovine bore s bujicama uzrokovanim velikim kišama koje padaju zadnjih nekoliko dana u mjestu Korčanica u blizu Sanskog mosta, pao je i snijeg. Naime, kako je prikazano u videu koji je objavljen na Facebook stranici Bosnian Storm Chasers, snijeg je pogodio Korčanicu kao da je zimski period. Također na Blidinju je počeo padati snijeg. Snijeg je počeo padati danas popodne, a zbog vlažnog tla za sada se ne zadržava na zemlji. Trenutna temperatura na Blidinju je 0 Celzijevih stepeni. Dalje govorimo o poplavama u Bosni i Hercegovini. Naš gost je Samir Agić, pomoćnik u Ministarstvu sigurnosti Bosne i Hercegovine. Dobar vam dan i hvala što govorite za njega. Evo dakle, dobili smo neki posljednji pregled informacija od naših reportera uživo sa lokacija koje su pogođene poplavama. Svakako ćemo se vratiti na te lokacije. Prije toga, evo, poznajući trenutno stanje i štetu koja je do sada poznata, je li upozorenje na ono što se danas događa došlo pravovremeno? Pa mislim da jeste. Sve ono što smo u dosadašnjem periodu i radili i imali komunikaciju i razmjenu informacija prije nije moglo, jer i satelitski snimci i sve ono što se dešavalo u prethodnom periodu je išlo baš onako pravovremeno, a štete koje priroda čini, to malo koja zemlja može da se na najbolji način odbrani u ovakvoj situaciji, pa i Bosna i Hercegovina onakva kakva jeste. Dobro, a šta je ono što je Bosna i Hercegovina trebala od 2014. sa iskustvom koje je tada imala poplava, imamo mi sliku i te godine i kako je to tada izgledalo? Ipak čini mi se još uvijek dosta dramatičnije u odnosu na ono što se danas događa, ali evo šta je ono što je Bosna i Hercegovina do danas trebala uraditi? Jesu li, objektivno govoreći, poduzete sve mjere koje su mogle biti u 5 godina poduzete da se danas ne ponavlja ista situacija? Pa pazite, decentralizovan sistem uređenja državnog kakav Bosna i Hercegovina ima, mislim da je u ovom momentu dao svoj maksimum. Za sve što bi bilo iznad toga, potrebno je ono što mi danas u sistemu nemamo, a to je znači dobra koordinacija i ono što se u svijetu zove sistem rukovođenja i komandovanja. Bez obzira što neko to u svijetu ili u Bosni i Hercegovini zove centralizacijom, prenosom nadležnosti ili bilo kako drugo, ja to isključivo smatram pomoći građanima Bosne i Hercegovine i onim koji nisu iz Bosne i Hercegovine na drugi način. A je li to odgovor koji evo imamo kolegu Borisa Brezu koji je cijeli dan u Tesliću i izjave ljudi koji tamo kažu po peti put njihove kuće su pod vodom, svakih nekoliko godina proživljavaju isto. E ko je sad onaj ko bi trebao stati pred te ljude i reći, znate, problem je decentralizowana politika Bosne i Hercegovine? Pa pazite, ja to govorim svaki put kad se pojavim u medijima, ponekad sam sebe već i počnem kritikovati zbog toga što to govorim. Sve što se dešava je i u Bosni i Hercegovini danas stvar politike. Ja ne želim da se bavim politikom, želim da se bavim našim, znači, zadatkom, zaštitom i spašavanjem ljudi i materijalnih dobara. I recimo od poplava do danas mi u Ministarstvu sigurnosti smo samo u materijalno-tehničkoj pomoći, znači u sredstvima materijalno-tehničkim koji se i sada koriste dole, osigurali 7,5 miliona konvertibilnih maraka opreme za naše entitete. Mi činimo sve. Mi, osim toga, znači značajna sredstva su dala uložena je obučavanje i u opremanje i to daje rezultate. Vidimo, znači, i civilne zaštite da su na najbolji mogući način koliko oni mogu
u svojim kapacitetima. Ali opet imate ovo izjave ljudi koji kažu da do njih još uvijek niko nije došao, barem u trenutku kad su bile snimane, da niko im još uvijek nije pomogao. Pa jeste, ima. Ne može čovjek reći da nema. Kažem vam opet, situacija u kojoj u državi imamo, ja to, mislim, ružno je ponavljati, ali ja to stalno ponavljam, situacija u kojoj u državi imamo više ministarstava, više ministara nego opština, donosi svoj danak, uzima svoj danak od građana Bosne i Hercegovine. Naši reporteri cijeli dan prate situaciju na poplavljenim područjima. Semir Mustafić prati potragu za dječakom koji je upao u nabujali potok, ali i situaciju na poplavljenim područjima Zeničko-Dobojskoga kantona. Boris Brezo je na području općine Teslić, gdje se izlila rijeka Usora, koja je poplavila područje te općine, ali i Doboj jug. Anđelka Marković je u Prijedoru, gdje vodostaj Sane još ne opada. Slikom ćemo uživo najprije do Begovog Hana, gdje je reporter Semir Mustafić. Semire, prema posljednjim informacijama, obustavljena je potraga za dječakom. Zašto je obustavljena i kako je dječak upao u nabujali potok? Prije nekoliko minuta razgovarali smo sa portparolkom MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona, Aldinom Ahmić. Ona nam je rekla da je upravo na ovom mjestu, napomenut ću još da je prije 2,5 sata nikog ovdje više nije bilo, jer su završili ono što su valjda imali da završe danas ovdje, a vratio bi se na portparolku, koja nam je rekla da je najvjerovatnije prekinuto sve zbog mraka, odnosno zbog slabe vidljivosti. Prekinuli su, dakle, danas potragu. Kako je upao, dakle, maloljetni dječak, danas nam je ispričao njegov amidža, koji je rekao da se oko 11 sati, prema njegovim saznanjima, dječak šestogodišnji igrao na, dakle, jednom mostiću koji je blizu njihove kuće i nakon toga je upao u rijeku. Također, rekao nam je da su prvobitno amidža, dakle, tog dječaka, nam je ispričao da su prvobitno krenuli roditelji da ga traže, ušli su bez ičega, skočili su, dakle, u rijeku, nakon čega su kasnije završili i u bolnici. Još uvijek ne znamo u kakvom su oni trenutno stanju. Zadnje što znamo jeste da su završili u bolnici. Također, ako uradimo jednu hronologiju tog događaja, ovdje su danas razne ekipe, Gorska služba spašavanja, kantonalna civilna zaštita, federalna civilna zaštita, također malo kasnije se pojavila, pripadnici MUP-a, svi oni su ovdje danas pokušavali da nađu dječaka, međutim, evo, do ovog trenutka nisu uspjeli. Napomenut ću da su pripadnici Gorske službe i kantonalne civilne zaštite ovdje danas ušli i obišli čitav dio, dakle, od mjesta gdje je upao dječak do ovog mjesta gdje se mi trenutno nalazimo, gdje je ušće samo rijeke Bosne, gdje se ulijeva taj potok, ili ovdje neki kažu da je to manja rječica u ovom naselju. To su, dakle, detaljno prečistili sve. Međutim, portparolka Zeničko-Dobojskog kantona nam je rekla da će sutra biti ponovo ovaj dio pretražen koji su danas tražili. Oni, nažalost, nisu danas ništa našli. Istakao bih još neke slike sa terena, jeste da su mještani sami bez ikakve opreme, bez ikakve zaštite ulazili danas u nabujalu rijeku, možemo reći rizikovali svoj život, ne bili pronašli maloljetnog dječaka. Jedan od njih je bio također, ponijela ga je nabujala rijeka, međutim pravovremeno se spasio, stao je na noge i tu su pritrčali i ostali mještani i svi ljudi koji su danas tragali za maloljetnim dječakom iz Begovog Hana. Idemo sada slikom do Teslića. Borise, koja su najugroženija područja u općini Teslić? Obilazio si to područje danas? Marijana, Nikola, rijeka Usora pokazala je svu svoju snagu i nepredvidivost u toku noći, pogotovo ovdje u naselju Stenjak u Tesliću, gdje je pod vodom bilo 30 kuća. Mještani kažu da su stajali negdje sinoć oko 19.30 na ovom mjestu gdje sam ja sada i gledali su ovdje u rijeku Usoru i nisu vjerovali da će ona ipak izaći iz svog korita, s obzirom da ništa nije ukazivalo da će se to i desiti.
pratiti, ali svjedoče da se odjednom pojavio poplavni val koji je došao sa ove strane i Usora je odjednom izašla iz svog korita i poplavila sve kuće u naselju Stenjak. Rekao sam već 30 kuća je bilo pod vodom, ali isto tako kako je voda, kažu, brzo izašla iz svog korita, poplavila kuće, isto tako brzo se i povukla u roku od nekih pola sata i za sebe ostavila velike probleme, mulj, uništeni namještaj. Evo nekih od svjedočenja koja smo zabilježili. Poplavljena sinoć oko 8 sati, sve uništilo što se uništilo moglo. Ja sam prespavala u autu i odnijelo mi je kauče, trosjed, zemlja nalila se, porodica sam palog borca i ne znam šta, postanar sam, jet. Pa nije sve uništeno, uspjeli smo nešto dignuti, nešto je uništeno, ali eto, dobro je opet. Je vam ko pomogao kad se sve to desilo? Jesu komšije mi pomogle da dignem stvari. Jesu mi. Nije, niko nije bio. Oni su bili iznenađeni. I oni su, mislim, moramo biti iskreni, oni su bili iznenađeni. Ovo je bilo stvarno iznenada. Na području Teslića do daljnjeg na snazi ostaje vanredno stanje. Ne rade škole, sva građevinska mehanizacija je na terenu. Pokušavaju spasiti ono što se spasiti da. Ono što je dobra vijest jeste da u toku posle podneva stigla pitka voda. Naime, i čitav grad Teslić danas je bio bez vode. Očekuje se smirivanje situacije, ali u kriznom štabu ove opštine na čijem čelu je načelnik Teslića Milan Miličević, kažu da će biti na oprezu i tokom noći. Idemo u nastavku do Prijedora gdje je kolegica Anđelka Marković. Anđelka, danas je rečeno kako vodostaj Sane ne opada. Kakva je sada situacija na tom području? Evo, posljednjih nekoliko sati vodostaj Sane je 480 cm, dakle posljednja 3 do 4 sata vodostaj stagnira. Tokom prošle noći i jutros je vodostaj rastao, kritična tačka je 420 cm, dakle sada je 60 cm iznad te kritične tačke. Međutim, iz civilne zaštite kažu da nema razloga za paniku jer posljednjih sati stagnira, a i u Ključu i u Sanskom mostu je vodostaj Sane u opadanju. Sana je ovdje na teritoriji grada Prijedora se izlila na svojoj lijevoj obali. Poplavljena su naselja Tukovi i Gomjenica. U Gomjenici je poplavljeno nekoliko desetina domaćinstava i razlog je taj zato što nasip nije saniran kompletno jer je na jednom dijelu nije mogla se završiti sanacija nasipa iz razloga što nisu dogovoreni imovinsko-pravni odnosi. Dakle, to je razlog zašto nasip nije saniran i te ljude već nekoliko godina plavi Sana i izliva se na tom mjestu. Iz civilne zaštite uvjeravaju da nema bojazni, da može doći da se izlije na desnoj strani, dakle na desnoj obali gdje je centar grada. Kažu da je 2014. godine vodostaj bio iznad 500 cm i da se voda nije tada izlila. Također su danas rekli da su imali tokom prošle noći i jutros više intervencija, da su uglavnom vozili ljude iz poplavljenih domaćinstava čamcima do prodavnica kako bi kupili osnovne životne namirnice koje su im danas bile neophodne. Što smo i koliko naučili nakon poplava 2014. godine? Pitanje je koje ovih dana postavljaju građani, posebno oni čiji su životi bili ugroženi, a imovina uništena od posljedica katastrofalnih poplava prije nepunih 5 godina. Pojedini stručnjaci su još početkom godine upozoravali da Bosnu i Hercegovinu može zadesiti čak i gore stanje, te da se država nikada nije suočila s pravim ciframa i svedenim računima iz 2014. godine.